Dobro večer, pratite dnevnik iz kojega večera se izdvajamo sljedeće teme. Nešto veća pričuva kompenzira se gotovo upola manjim računima za struju i plina, raste i vrijednost kvadrata. Rezultati su energetski učinkovite obnove zgrada. Uzgoj crne slavonske svinje mogao bi biti presudan za opstanak stočarske proizvodnje u ovim krajevima, jer trenutno je situacija iznimno loša. Struke koje će vam donijeti gotovo siguran posao i pristojnu plaću, čak i u Hrvatskoj, svakako su one vezane uz informacijske tehnologije. U sklopu natječaja Europske unije u Đakovu su se na energetski učinkovitu obnovu odlučili stanari tri zgrade, za što je projektnu dokumentaciju besplatno izradio upravitelj tih zgrada, gradska komunalna tvrtka Univerzal. Uz plaćanje nešto veće pričuve, stanari dobivaju gotovo upola manje račune za struju i plin, a porasla je i vrijednost kvadrata. Novi natječaj za sufinanciranje raspisan ovih dana, nova je prilika za stanare ostalih 59 zgrada. Ovako izgleda energetski učinkovita zgrada na Đakovačkom vijencu kardinala Alojzija Stepinca. Samo nekoliko metara dalje slika je i prilika zgrade prije obnove. Osim estetski, ove se dvije zgrade razlikuju u još mnogo čemu. Ono čime se možemo podičiti, a to je da je danas u Đakovu da su tri zgrade, više stambene zgrade kolektivnog stanovanja. Vijenac kardinala Alojzija Stepinca broj 3, broj 13, te Splitska 20, da su one kompletno obnovljene i da je tu energetska ušteda između 50 i 66%. Znači, računi za struju, za grijanje ili bilo da je riječ o drvima, ljeti je to riječ o klima uređajima, o hlađenju, oni će biti u najmanju ruku prepolovljeni. Uz sufinanciranje iz europskih fondova te povoljnu bankarsku liniju, bez zadužnica, mjenice ili hipoteka koju je osigurao grad Đakovo, stanari nisu financijski značajnije pogođeni ovom investicijom, čak naprotiv. Znači, nešto veći račun za pričuvu je u cijelosti kompenziran sa nižim računom za električnu energiju ili plin i samim time stanare u principu ta obnova nije koštala gotovo ništa, dok su s druge strane dobili ugodniji boravak, dok su s druge strane povećali vrijednost svojih kvadrata, pa i njihova vrijednost samih kvadrata u tim zgradama veća između 100 i 200 eura po kvadratu. Đakovačka komunalna tvrtka Univerzal upravlja s ukupno 62 zgrade na području grada, a svim stanarima ponuđena je besplatna izrada projektne dokumentacije za energetski učinkovitu obnovu. U sklopu prethodnog natječaja na to su se odlučili stanari tri već spomenute zgrade, a ovih dana izašao je novi natječaj. Ono što je bitna značajka tog natječaja, a to je da je udio sufinanciranja što se tiče građevinskih radova čak 60% bespovratna su sredstva, a 40% trebaju financirati stanari. Pa u Univerzalu vjeruju kako će na natječaj prijaviti novih 10 zgrada, pri čemu je za prijavu potrebna natpolovična suglasnost vlasnika stanova pojedine zgrade. Radovi bi uključivali ne samo izradu energetske ovojnice, izradu nove stolarije, izradu novog pročelja uređenja, već je taj natječaj nešto širi i većeg obuhvata i u sklopu tog natječaja moguće isfinancirati i ugradnju lifta, ugradnju dizala za invalide, ali i ugradnju štedne LED rasvjete. Rok za prijavu na natječaj je 16. siječnja, a prvi radovi mogli bi započeti već na proljeće. Usto će se grad pobrinuti za hortikulturno uređenje okoliša zgrada, pa je ovo dobitna kombinacija za sve uključene strane. Grad pokreće građevinski sektor i dobiva ljepšu vizuru, a stanari manje račune i veću vrijednost kvadrata. Posljednjih nekoliko godina u Vukovarsko-srijemskoj županiji raste broj uzgajivača crne slavonske svinje. Neki od njih proizvodnju su toliko usavršili da sada prave i pršut, a proizvod finalno suše u Imotskom. Uzgoj crne slavonske svinje mogao bi biti presudan za opstanak stočarske proizvodnje u ovim krajevima, jer trenutno je situacija iznimno loša. Stočarstvo je u Vukovarsko-srijemskoj županiji na iznimno klimavim nogama, što zbog domaće, što zbog inozemne poljoprivredne politike. Prvo što smo sad u zajedničkoj uniji sa ostalim europskim zemljama, gdje je europska poljoprivredna politika već dugo godine pružala im potpore, mi smo nažalost zadnji ušli nakon rata i tranzicije, nakon dvojbene privatizacije. Ne znam čovjek što bi rekao, dakle, plištu je veliko opterećenje tržišta,
dakle konkurentniji su proizvodi i po cijeni, neću reći po kvaliteti, ali po cijeni svakako, kako skromno živimo ili kako je gospodarska moć hrvatskih potrošača prilično mala, dakle odlučio sam da kupujem ono što je jeftinije. Za opstanak stočarske proizvodnje u ovim krajevima mogao bi biti presudan uzgoj crne slavonske svinje. Imamo dovoljno velik broj malih gospodarstva koje traže svoj izlaz u poljoprivredi. Uzgojem svinje koja nije zahtjevna ni u gospodarskom, pa ni u okolišnom, pa ni u hranidbenom smislu, je primjerena stvar za male, ali i manje obrazovane seljake. I uvjeren sam da posjed od 10 hektara takvih je u izobilju, sa nekih osnovnih stadom od 10 krmača, dakle i brojem tovljenika kroz godinu 50-100, može osigurati primjeren prihod seljačkog gospodarstva. Pavo Barić uzgojem crne slavonske svinje počeo se baviti sasvim slučajno, no u svemu je presudilo promatranje ponude u okolnim zemljama. Hodajući po Europi, po cijeloj Europi sve sam obišao i uvijek sam nailazio u restoranima na hranu domaća, koja je iz domaćeg uzgoja ili nešto. I tako sam došao na ideju prije 10 godina da vratim crnu slavonsku svinju, pokušam uživjeti, jel? Eto nešto što mi imamo, jedino čime se možemo boriti na europskom tržištu. A evo, to je bilo dosta težak put da dođemo do ovoga da se počne i raspravljati o tome. Posljednjih nekoliko godina ovaj proizvođač radi iskorak u proizvodnji, pravi pršut od crne slavonske svinje, a suši ga u Imotskom. To je dosta dobro i prihvaćeno na tržištu i ova cijela, recimo, bijela slanina i tak i kulin. Znači sve ima budućnost, evo samo trebamo ustrajati u tome. Uzgajivačima crne slavonske svinje najveći je problem nedostatak adekvatnih površina za uzgoj. Ta svinja želi slobodu. I mi imamo tolike hrvatske šume koje su neiskorištene, rubni dijelovi šuma. Ne tražimo mi uzgajivači cijele šume da svinje lutaju po tim šumama bez kontrole ili nečega. Mi tražimo rubne dijelove šume da se to odredi onim šumama koje su dosta stare, u kojim nima nikakvih zabrana, da se to dozvoli uz kontrolu, uz neke pokretne ograde, da ta svinja može slobodno ići na pašu, ispašu u te šume, da bi dobili još kvalitetniji proizvod koji bi bio još više cijenjen u svijetu. Obitelj Barić trenutno proizvodi maksimalne količine obzirom na raspoložive kapacitete, no smatraju kako je tržište spremno za puno veću količinu finalnog proizvoda. A mi smo negdje sad između 400 i 500 komada, sve ukupno od malih do velikih, ne znam, od svih tih kategorija. I mi smo prošlu godinu negdje proizveli oko 100 pršuta, ali to nam je želja da evo i ljudi koji će danas doći tu, da se pokaže da ima ljudi koji imaju u Slavoniji, koji imaju interesa uzgajati crnu slavonsku svinju i da možemo dosta toga proizvesti za hrvatsko i za europsko i svjetsko tržište. Uzgajivači crne slavonske svinje uvjeravaju nas kako je njihov princip proizvodnje daleko zdraviji od proizvodnje konvencionalnih vrsta svinja. Slušajući evo sve do sada od same masti, jel, koja je kvalitetnija i zdravija od ove dosadašnje, tu svinju na slobodnom uzgajamo od godinu i pol do dvije dana, gdje ih ne hranimo koncentratima, nema antibiotika, nema liječenja, to je strava životinja kojoj nije potrebno da svaki dan jede antibiotike da bi preživjela. Znači ova svinja ne liječi se, živi na slobodi, bez koncentrata i to je već puno u odnosu na ove sve druge. Ostaje vidjeti koliki će se broj stočara u konačnici odlučiti za uzgoj crne slavonske svinje, te hoće li ta promjena dovesti do pozitivnih pomaka. Važnost cjeloživotnog učenja naglašava se u različitim situacijama, a potreba za stalnim usavršavanjem u visokotehnološkom društvu nužna je ako želimo pratiti ritam ubrzanog razvoja tehnologije. Razvojem ICT industrije u Osijeku, a potaknuti solidnim primanjima i dobrim uvjetima rada, mnogi se odlučuju na brušenje svojih vještina u području programiranja ili web dizajna kao najtraženijih usmjerenja na tržištu rastućeg sektora novih softverskih rješenja. Polaznici tečaja programiranja ili web dizajna nadaju se kako će nakon stjecanja novih znanja uspjeti ostvariti svoj cilj – zapošljavanje u tvrtki koja se bavi razvojem softvera. U Osijeku postoji nekoliko ustanova koje se bave obrazovanjem i usavršavanjem odraslih kojima je krajnji cilj stvaranje novog stručnog i kvalitetnog informatičkog kadra. Na prvom savjetu ja njih uvijek pitam zašto ste vi došli, što želite dobiti i što mislite raditi nakon završetka. I sad onda uvijek tu treba gledati, znači ne dolaze samo nezaposleni, dolaze i studenti, dolaze ljudi koji rade, dolaze ljudi koji su završili fakultet ili nisu i svi manje više imaju isti cilj, a to je nadograditi neka svoja znanja.
Iako se tečaj ne mogu zamijeniti niti u bilo kojem slučaju poistovjetiti s formalnim sveučilišnim obrazovanjem, ono što razlikuje uspješnog polaznika od neuspješnog jest trud, rad na svojim vještinama, ali i talent. Ako čovjek dolazi samo na predavanja i radi samo ono što mu ja kažem na predavanjima, nažalost tomu neće biti dovoljno za ulaz u neku tvrtku jer ipak je to visokotehnološki posao i potrebno je puno više znanja. Međutim, ako uz rad što radimo znači, na samoj nastavi, prate smjernice koje dobe za neke dodatne radove, evo sad klasični primjer je, na samom početku, svi radimo na Windows operativnim sustavima, zadatak je instalirajte si Linux, sve to skupa postavite na Linux. Znači ja to neću raditi ovdje, ali ću vam pomoći ako negdje zapnete i na taj način si proširite svoju bazu onoga što još znate. Iznenađujući podatak o prolaznosti kandidata govori kako je ona vrlo niska. Najčešće je tome uzrok shvaćanje kandidata da ovaj posao nije za njega. Određeni ljudi izgube entuzijazam, izgube interes, vide da je to više nego što se činilo na početku. Znači, raditi u IT-u nije jednako kao, neću podcjenjivati nijednu drugu struku, ali ne možeš negdje doći i svojim bivanjem tamo da si ti rješenje. Ni slučajno. Čak IT tvrtke im nije bitno da si tamo fizički, nego bitno je da odradiš posao do kraja. Dolazak u ovakvu ustanovu s određenim predznanjem i više je nego dobrodošlo. Kako nekakav srednjoškolac ili student već ima nekakvo predznanje iz područja web dizajna, to je svakako puno bolje jer onda može kvalitetnije pratiti nastavu i postavljati bolja i kvalitetnija pitanja. Ipak oni koji dođu sa minimalnim predznanjem i to je dobro i za njih jer, kažem, kreće se od samog početka i postave se ono temelji uvoda u web dizajn. Godišnje nekoliko stotina ljudi upiše ovakve tečajeve, a očekivano najatraktivnije edukacije su one koje osiguravaju vrlo brzu zapošljivost. To su one upravo koje se bave web programiranjem, web dizajnom i srodnim znači edukacijama. Zašto je to tako? Zato što je trenutno u Osječko-baranjskoj županiji neto plaća u IT sektoru preko 5000 kuna, a prihodi od 100 tvrtki, više od 100 tvrtki koje su registrirane u IT djelatnosti su sa ovom godinom preko 100 miliona kuna. Osim dobrih uvjeta rada i zarađivanja prosječne hrvatske plaće, jedan od motiva svakako je dobra perspektiva ovih kadrova i u budućnosti, s obzirom da industrijska grana kojom pripadaju svakako neće tako brzo ući u ropotarnicu povijesti. Studentska razmjena uz boravak i učenje na stranim sveučilištima jedno je od najdragocjenijih iskustava za mlade ljude koji će se za koju godinu naći na tržištu rada. Pogotovo ako je riječ o studentima informacijskih znanosti koje se mijenjaju i razvijaju gotovo na dnevnoj bazi. U Europi postoje studiji informacijskih znanosti, informacijskog menadžmenta, ali i kompjutorskih znanosti. Nama slijedi usklađivanje. U sklopu studija na Odsjeku za informacijske znanosti Filozofskog fakulteta u Osijeku studenti će uskoro dobiti priliku koju valja objeručke zgrabiti. Studiranje u inozemstvu ne samo da proširuje vidike, već i donosi nova znanja, koja neće biti od koristi samo studentima, već i njihovim profesorima. Pokušavamo vidjeti gdje smo mi, koliko smo blizu jedni drugima, koliko je blizu Osječki odsjek za informacijske znanosti jednom Gracu koji ima odsjek za informacijski menadžment, ja? Ili jednoj Pizi koja ima odsjek za kompjutorske znanosti. Konačan je cilj uskladiti programe na informacijskim odjelima ukupno 8 europskih sveučilišta, partnera na projektu, kako bi i sama diploma u konačnici imala veću vrijednost na tržištu rada. Sveučilište u Borosu će pridonijeti ovom projektu tako da ćemo učestvovati u razvoju tih ljetnih škola. To je taj primarni zadatak gdje će nekoliko mojih kolega sa mojeg sveučilišta razviti te kurseve i predavati na tim kursevima. Cilj ovog projekta koja je harmonizacija ishoda učenja u području informacijskih knjižnih informacijskih znanosti u Europi, da zapravo mi privučemo i studente informacijskih znanosti i iz Europe da požele studirati kod nas na diplomskoj razini studija, jer ćemo
ćemo mi kroz ovaj projekt postići to da se zapravo ova naša diploma vrednuje i priznaje svagdje u Europi. Osim harmonizacije ishoda učenja i studentske razmjene, ovaj projekt koji će se provoditi iduće dvije godine imat će još jedan cilj, zainteresirati mlade ljude za studiranje na odsjeku za informacijske znanosti. Na ljetne škole primarno mi želimo privući studente sa drugih preddiplomskih studija, ne iz informacijskih znanosti, nego s nekog drugog studija, recimo konkretno na Osječkom sveučilištu, koji bi nakon tri godine bakalara, kako ga zovemo popularno, se odlučili upisati diplomski studij iz informacijskih znanosti. U pobuđivanju interesa ne bi trebalo biti previše problema, jer dovoljno jak adut je činjenica da IT sektoru grada Osijeka, koji trenutno zapošljava više od 1000 programera, i dalje nedostaje njih barem 200. Odlučujete li se danas u Hrvatskoj za struku koja će vam u budućnosti donijeti gotovo siguran posao i pristojnu plaću, onda su jedan od najsigurnijih odabira informacijske tehnologije. U IT sektoru grada Osijeka danas je zaposleno više od 1000 programera, a samo u 2016. pojavila se potreba za njih još 200. Stoga zanimanje za programiranje valja poticati od najranijih dana, a kako drugačije nego kroz igru. On se kreće, vrti i ispucava kuglice. On je Lego Mindstorm, robot čija je osnovna zadaća djecu školskog uzrasta zainteresirati za programiranje. Radionice se održavaju pod budnim okom studentice informacijskih tehnologija Filozofskog fakulteta, a u organizaciji Osijek Software City-a. To su roboti koje mi napravimo od Legića, imaju u sebi 6 baterija i onda u biti potičemo djecu na programiranje, znači oni počeci programiranja s njima, znači taj robot se može kretati, izbacuje kuglice, ima senzore vida, senzore boje. Polaznici ove posljednje Lego Mindstorms radionice bili su učenici osječkih osnovnih škola Mladost i Sveta Ana. Zanima me programiranje, već učim JavaScript. Znači radiš kod kuće već na sebi, kako to izgleda, jel ti neko pomaže? Pa uzmem od mog tate mobitel, instaliram par aplikacija za učenje programerskih jezika i onda to testiram na kompjuteru. Kako ti ide za sada? Sada odlično. Napravio sam svoj prvi HTML. Voli igraš igrice kod kuće? Da, na kompjuteru. Koje? Što najviše voliš igrati? Najviše volim igrati Counter Strike. To je jedna pucačina. I šta misliš koliko je teško bilo to napraviti? Jako teško. I grafiku, i dati likovima da hodaju i sve. Volim robote i programiranje, volim. Kako mlada već programiraš? Pa išla sam u školi, neka kao radionica. I kako to izgleda? Pa programirali smo, imali smo robote i trebali smo napraviti smjerove gdje će on ići i onda sam u tome bila vrlo dobra. Ovi mališani, s obzirom na uzrast, već sada o programiranju znaju puno više od nekih starijih generacija, i to zato što je informatika sve prisutnija u školama od najranijih razreda. U trećim razredima imamo negdje oko 65 učenika, od toga 46 ide na male informatičare. Morali smo se podijeliti skupine. Tako je u svim, dakle prvim, drugim i trećim i četvrtim razredima. A zašto smo danas ovdje? Dakle, uvijek nas zanima nešto novo. Za djecu je jako važno da se oni od najranije dobi počinju malo baviti tom informatikom, jer realno gledajući informatici je budućnost. Da informatika budućnost, to i nije neka novost. Ali radi se i o najbrže rastućem sektoru gospodarstva. Dovoljno je pogledati brojke, koje su u slučaju Osijeka u mnogo čemu katastrofalne, ali ne i kad analiziramo IT. Mi smo provodili jedno istraživanje u kojem smo vidjeli da ove godine su za 2016. poslodavci iskazali potrebu za 200 novih radnih mjesta. Kad se pogleda broj 200, nije to nešto ono sad baš jako puno, ali zapravo procjena je bila da u Osijeku radi 1000 developera i onda kad se uzme da oni misle rast 20%, to je već jako dobra brojka. Radionicama poput ove na dobitku su baš svi. Kako učenici koji se kroz igru susreću s programiranjem, tako i voditelji radionica koji se kroz timski rad pripremaju za skori izlazak na tržište rada. S obzirom na struku, na radno mjesto ne bi trebali predugo čekati.
U 15. kolu Max TV prve Hrvatske lige nogometaši Osijeka pobijedili su pred približno 1500 navijača u svom gradskom vrtu momčad Koprivničkog Slaven Belupa minimalnim rezultatom 1-0. Odlučujući pogodak vrijedan 9. ovo prvenstvene pobjede bijeloplavih postigao je Antonio Perošević u 44. minuti susreta iz 11 terca. Sve osim tri boda Osječana vrijedno je brzog zaborava, jer lošu igru domaćina gosti iz Koprivnice nisu uspjeli kazniti barem jednim izjednačujućim pogotkom. Osijek se nakon 15. kola s 30 osvojenih bodova vratio na treću poziciju iza Rijeke i Dinama. Kad mi ovako ekipa izgleda kao što smo mi izgledali danas, sam apsolutno zadovoljan sa kontekstom igre, sa igrom u svim fazama. Mislim da smo bili dominantnija ekipa, drugo poluvrijeme da smo se nametnuli intenzitetom i kvalitetom, da smo kreirali nekoliko jako dobrih situacija i uz taj jedanaesterac koji je sigurno prelomio utakmicu i nekoliko tih naših neiskorištenih prilika, utakmica je otišla na stranu Osijeka. Najbitnije je zbog svega danas što je proizašlo su tri boda. I tu bi ja ovu priču završio u vezi ove utakmice. Imamo sad pauzu. Pogled na tablici je izvanredan. Treći smo, imamo 30 bodova, znači 15 bodova više od petog. Tako da evo, malo ćemo se sad posložiti u glavama. Imamo, dao sam im slobodno 2-3 dana, poslije toga imamo 10 dana treninga i utakmice da neke stvari zaista popravimo, da se malo smirimo. Sada slijedi dvotjedna prvoligaška stanka zbog kvalifikacijskih obveza Hrvatske nogometne reprezentacije, a nogometaši Osijeka svoj sljedeći prvenstveni ispit imaju 20. studenog protiv Cibalije u Vinkovcima. Novi tjedan počinje promjenjivim vremenom, a bit će i svježije nego danas. Mjestimice će biti povremene slabe kiše koja će se izmjenjivati sa kraćim sunčanim razdobljima. Još će uvijek biti vjetrovito, no značajno manje nego tijekom vikenda, posebice u unutrašnjosti zemlje gdje će biti uglavnom slabog jugozapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka će se kretati većinom od 4 do 8 Celzijevih. U najtoplijem dijelu dana kopnene predjele očekuje između 9 i 14, istok Slavonije može imati i do 16 stupnjeva. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak dana. Lijep pozdrav!